Moja gošća je izvanredna profesorica kaznenog prava na Pravnom fakultetu u Zagrebu, Sunčana Roksandić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, dotaknut ćemo se mi kasnije i DORH-a, ali idemo prvo sa gospodarskim kriminalom. Naime, prije par dana je održana na kraju krajeva jedan događaj na kojem je bilo tema i korupcija i gospodarski kriminal. Od tu je ova izjava gospođe Hrvoj Šipek. Ono što bih ja prvo htjela izdvojiti su te neke spoznaje koje ste vi iznijeli na tom događaju. Pitanje korupcije. Dakle, korupcija se događa ne samo u Hrvatskoj, ne znam da li da bude lakše i meni i onima koji nas gledaju, iako ne, nego u svim zemljama članicama Europske unije, s tim da hrvatski građani smatraju da je korupcija veliki problem. Ali, zanimljivo, više od 50% njih, koliko sam vidjela izvješće, vjeruje hrvatskim institucijama. Što je dobra vijest. To je dobra vijest. To je dobra... Ali krenimo redom. Krenimo redom. Da, dobro ste izvukli statistiku. Naime, imali smo tribinu povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv korupcije. I tribinu smo imali upravo onako kako bi te tribine trebale biti. Tako da smo imali znanstvenike, profesore kojima se bave ovom temom. Evo ga, uz mene je bila kolegica profesorica Horak sa Ekonomskog fakulteta, sociolog sa Ekonomskog instituta i glavna državna odvjetnica, gospođa Hrvoj Šipek. I upravo na takvoj sinergiji je nešto što se i očekuje da se Međunarodni dan korupcije, da se pristupi takvom obilježavanju, jer se na taj način daje poruka da korupcija nije nešto što samo neki o tome razmišljaju, se trebaju baviti, nego svi tome trebamo pristupiti. E sad, mislim da je bilo dosta šokovito za određene naše sudionike kada smo prikazali podatke da 68% građana Europske unije, prosjek, naravno da ima države gdje je taj postotak puno manji, smatra da je korupcija problem u njihovim matičnim državama. 68% nije mali postotak. U Hrvatskoj realno taj postotak je 90%, veći je, ali nije bome ni u Europskoj uniji taj postotak manji od 50%, govorimo o prosjeku. S druge strane, ipak i medijske aktivnosti i aktivnosti DORH-a i pokazatelji koliko ima prijava i procesuiranje i predmeta u obradi od strane državnog odvjetništva i USKOK-a kada su političko-gospodarska kaznena djela u pitanju, ipak naše institucije, možda to nije popularno reći, ali zaista ne možemo reći da ne rade svoj posao. Svi uvijek možemo biti bolji, ali je jasno i iz statistike, a bome iz percepcije, da se ipak neke stvari miču i da se ipak neke stvari događaju. Da, dobro. Mislim, tu smo da kažemo što je i nije, nešto je popularno i nije. Da, mene je, moram reći, to iznenadilo. Dakle, 50% vjeruje da će tijela progona i sudovi poduzeti korake u borbi protiv korupcije. To je posebno zanimljivo i to ono čime se i vi bavite. S obzirom da, evo ja otkad radim ovaj posao, to je sad dosta godina, neki procesi još uvijek traju. Za neke procese optužnice još nije podignuta. Evo samo Agrokor, već 5 godina je prošlo. Procesi se događaju, neki su se vraćali na početak, mislim na Sanadera. Dakle, procesi se događaju, ali toliko dugo traju da u jednom trenu se čak gubi svaki smisao. I onda se postavlja ono pitanje, a to je li pravda koja toliko dugo traje uopće pravda na kraju? Da, neki postupci traju duže. Evo, kad ste spomenuli našeg bivšeg premijera, to je bila između ostalog tema moje doktorske disertacije. Pa zato evo, vas i pitam ciljano. Postala profesorica i evo ga, cijeli ovo razdoblje pisanja disertacije, razrede, znači poprilično puno je prošlo, apsolutno se slažem. Mislim, što želim reći, bave se. Nije dovoljno da se nečim bavite. Tako je, nije. Ali ono što stoji, samo opet moram reći je da neki postupci traju možda predugo iz nekih okolnosti koje ne bi trebale postojati. Prema tome trebamo analizirati, točno vidjeti zašto neke stvari traju duže nego što trebaju i maknuti tipa, ajmo imati dvorane za suce. Ajmo imati dovoljno sudskih sudaca na raspolaganju za sudska vijeća u datom trenutku. Ajmo možda imati konciznije rasprave kada su takve komplicirane stvari na temi. No, s druge strane, moramo biti svjesni da je nekad puno lakše goniti kaznena djela ubojstva ili razbojništva nego što je to
kada su u pitanju gospodarska kaznena djela. Jer za gospodarska kaznena djela da bi bili uspješni, bilo u gonjenju, bilo naravno u istraživanju, bilo u presuđenju, mi moramo razumjeti puno toga. Mi moramo znati kada je neka firma ušla u rizične poslovne odnose koji nisu običajni, koji ne ulaze u dozvoljeno poslovno poslovanje. Mi moramo točno znati kako izračunati štetu. Mi moramo točno znati čitati financijska izvješća. Mi ih moramo dobiti. Prema tome, mi moramo znati ko je odgovoran, ko je odgovorna osoba. Mi moramo imati jednu slagalicu u glavi koja zahtijeva zaista promišljanje. I normalno, pogotovo kad imamo više optuženika ili okrivljenika, da postupci traju duže samom činjenicom ako ih imamo 13. Vi ste progovorili i o kulturi nekažnjavanja što se tiče tih kompleksnih gospodarskih djela. Najčešće ih počine, ispravite me, ali uspješni i moćni ljudi, riječ je o gospodarskim kaznenim djelima. Mislim, apsolutno, evo ide s nečim što je veliko, što su kompanije, jasno, najčešće suradnje s državom. Pisali ste o tome, zar ne? Tako je, i to je apsolutno točno. Evo ga, pokazatelj koliko su ta djela važna za samu državu. Jesu možda djeca države, evo ga, sad lapsus da pretvorim možda u ono što sam ih htjela reći. Dobar je primjer Sutherlanda, koji je bio jedan od autora prvog udžbenika iz gospodarskih kaznenih djela u SAD-u. Morao je iz svoje knjige, iz originalne verzije, izbaciti poglavlje koje je govorilo o suradnji američkih kompanija za vrijeme Drugog svjetskog rata sa tada nacistima i sa Rajhom. Na to sam mislila. Znači, to su djela koja su jako osjetljiva i to su, pogotovo kada su velika kaznena djela koja rade moćna trgovačka društva koja, naravno, tamo gdje im je sjedište i u čijem su vlasništvu, odnosno imate udjela, pogotovo ako su to države, one su važne za ekonomsku opstojnost države. I pogotovo kad govorimo o multinacionalnim kompanijama sa ogromnim budžetima većim i od budžeta određenih nacionalnih država, normalno da su to veliki igrači na tržištu globalno i da kada se borimo sa takvim oblicima gospodarskih kaznenih djela koja zahtijevaju naravno različite državne dužnosnike obzirom o tome gdje pravne osobe posluju, da je to jako, jako osjetljivo područje koje je nekad vrlo teško dokazati, zato je zaštita zviždača jako bitna na europskom nivou i na razini UN-a. I ta kaznena djela treba dokazati, jer s druge strane, naravno, imamo odvjetnike, izvrsne trgovačke odvjetnike, izvrsne kaznene odvjetnike, naravno različite financijske istražitelje, tako da gonjenje ovih kaznenih djela, ako ih maknemo, nije sve korumpirano, ne gonimo i ne radimo greške uvijek jer smo korumpirani i užasni, nego nama trebaju specijalizirana znanja, izvrsni financijski istražitelji, netko ko će protumačiti pravnicima kako se radilo poslovanje, kako se izvlačio novac, zašto je došlo do nečega, i onda naravno kad imamo političke, gospodarske kaznena djela i državne dužnosnike, napraviti cjelokupnu shemu što se dešava. Da, moram vas pitati, DORH onda naravno nekad posegne za pomoći, potrebna su i neka vještačenja i onda u slučaju recimo Agrokora situacija se tu dodatno zakomplicira. Da, to je predmet u tijeku, nisam upoznata sa svim detaljima, ali naravno da netko treba vještačiti Agrokor. Da smo Agrokor, mi i ja sada, mi smo u svom poslovanju sigurno imali apsolutno sve veće kuće ili manje koje su u jednom ili drugom dijelu sudjelovale u analizi našeg poslovanja. Bila to godišnje izvješće ili bilo šta. Znači, to je normalno. Da. Prema tome, trebalo je naći na koji način, vjerovatno DORH ima svoje opravdanja, odvjetnici pak s druge strane imaju svoje viđenje, trebalo je ići na nekoga ko nije, ali je nemoguće naći da baš niko ništa nije radio. Samo je pitanje kako riješiti potencijalni sukob interesa. Jel to zaista samo potencijalni ili stvarni sukob interesa, to je nešto što će trebati sud utvrditi u ovom slučaju, sigurno. Da. Što je s ovim aspektom zastarijevanja? To vas pitam zato što je Hrvatska specifično područje u kojem se govorilo puno o ratnom profiterstvu, pretvorbi i privatizaciji. To su nekako zemlje i nakon rata, mislim, povijesno je to poznata priča gdje onda i velike kompanije iz razvijenih zemalja, naravno, kako bi rekla.
love u mutnom, ne znam bolji izraz za to. Normalno, opet moramo reći da moramo se zamisliti u različitim situacijama. Ono što moram reći da kada smo mi promijenili Ustav 2010. godine, sad moram reći da mi je to bio povod za doktorat u ovom području, ja sam toliko bila ushićena zapravo, možda i naivna, sa činjenicom da je Hrvatska, za razliku od drugih država u okruženju, ne mislim samo na bivšu Jugoslaviju, nego na sve države istočne i srednje Europe koje su prošle pretvorbu, privatizaciju ne doduše uz rat, to su samo bile neke, da smo smogli snage da mi kažemo hej, ta kaznena djela su imale takve posljedice na društvo. I sav onaj novac koji je, i još uvijek da. Ih imamo, jer mi i dalje ne razvijamo integritet jer nosimo posljedice toga sigurno u ovim kaznenim djelima, makar nećemo više imati puno isprika jer su ipak godine prošle. Ali realno, da smo mi smogli snage reći mi mijenjamo Ustav. Ova djela su toliko teška sa svojim posljedicama, što je točno, da opravdavaju da ih smatramo najtežim pandanom, najtežim međunarodnim kaznenim djelima za koje nema zastare. Nikad. Razuvjerio vas je Ustavni sud? Ustavni sud me malo razuvjerio sa nekim, mislim, nije me i dalje razuvjerao, ne vas, točno. Ne vas, nego uopće ali, pogled da, na to. Da, zato što smo analizirali načelo zakonitosti, ne možda neka druga načela koja su bila prisutna i nije se uzimalo u obzir tranzicijska pravda. Ali, uglavnom, da pojasnimo ljudima ovako manje pravničkim riječnikom. U jednom trenu 2010. se priča o tome da ta djela neće ići u zastaru. Vrlo važno. Tako je. I onda, što se događa? Samo pojasnite malo. Ustavni sud je rekao da je to u redu za ona kaznena djela za koja nije nastupila zastara kada je Ustav izmijenjen. E sad, što znači da sva djela pretvorbe i privatizacije koja su bila kad je Hrvatska bila napadnuta do kraja mirne reintegracije, znači do 98. Ne, i dalje ih možemo goniti ako nisu pali u zastaru 2010. Znači vrag je u detalju. Vragi, u detalju do duše nismo baš preporuka od UN-a i mi smo potpisali tu konvenciju. To je najviše potpisan dokument koji možemo reći da je konvencija dio veći međunarodnog prava, UN-ova konvencija protiv korupcije, gdje izrijekom piše da zastara za ova kaznena djela treba biti duža. A pogotovo jer se kazneni zakon mijenjao i nismo uvijek slijedili zakon o trgovačkim društvima, mi smo imali nekad vrlo kratke zastare za ta kaznena djela. A normalno, danas možda bi drugačije ovoga savjetovala Ukrajini kada će goniti ratne zločine da ne zanemari ova djela, mi smo dali prioritet drugim kaznenim djelima u gonjenju. I pretvorba i privatizacija samo po sebi teška, naravno da se lovilo u mutnom, ne svi, ali i u reviziji smo imali pretvorbe i privatizacije, koliko nepravilnosti, nisu sva kaznena djela, kad se dešava paralelno sa ratom, mi nismo tada gonili dovoljno ta kaznena djela. I normalno da je većina njih palo u zastaru, ali se zato mijenja Ustav da bi mogli goniti ta djela. Što vas je navelo na to da se bavite ovim gospodarskim kriminalom kao jednoj vrsti, kako bih to rekla, kao prijetnjom ljudskim pravima? Vi ste to povezali sa ljudskim pravima. Jesam. Da. Jesam i moram reći da sad evo ga upravo u UN-u i u Međunarodnoj trgovačkoj komori sada dolazimo do toga što se neko činilo, ajme meni kakve to veze ima, do toga da postaje moderno i prihvatljivo i naravno važno za ugled pravnih osoba da govore i paze na ljudska prava. I imamo propise od strane Europske unije da pravne osobe pod određenim uvjetima i veličini moraju izvještavati i davati nefinancijska izvješća gdje se opet mora govoriti kako se odnose prema okolišu, ljudskim pravima i korupciji. A prije je to bilo kao pa kakve sad to veze ima? Mi smo u biznisu, koga briga? Ajmo iseliti recimo autohtono stanovništvo negdje u Africi ili negdje ako nam treba ako nam treba nafta ili bilo kakvi... Da, dobro, to je otimanje resursa. Mislim, to je otimanje resursa što je samo po sebi logično da recimo Kongo koji ima sve, mislim, šta god nam treba Kongo ima u razvoju tehnologije, je da je jedna od najsiromašnijih država svijeta. Gdje je očekivani životni vijek jako kratak. Dobro, ali logično ja sam je. Ali slažete li se vi da se resursi mogu sad oteti na puno sofisticiranije načine, a ne da se dođe i iseli stanovništvo? Apsolutno, ali opet moramo biti svjesni, evo ga možda može me slobodno neko demantirati, da pače voljela bi. Ako gledamo gdje se dešavaju sukobi,
ratni, obično to jesu negdje... Zvoni na energetiku. Zvoni nekako na energetiku i moramo biti svjesni, kažem, da ekonomska sigurnost nešto što od svega svi mi živimo. Europska unija nije bez veze stavila ta gospodarska kaznena djela kao djelo od zajedničkog interesa kojima moramo sve države članice pristupiti minimalno na isti način. Nije to ubojstvo. To su povreda budžeta, jer ko će plaćati škole, ko će plaćati zdravstvo. Imate puno primjera zašto ljudska prava. Nemamo zdravstvene zaštite ako kupujem privatne avione svim svojim... A vidite, a to ćemo na kraju sve platiti mi. Evo, ja samo se moram vratiti na te aktualne primjere. Imali smo Telex Agrokor, puno je bilo polemika oko Lex Agrokora, čija je to kompanija, što se tu treba napraviti, stečajni upravitelj da ili ne, ili država. Ivica Todorić ima svoju, naravno, priču. Rekao je nešto zanimljivo baš u intervju za N1 televiziju, a to je da njegovi odvjetnici u ovom trenu, on se izrazio pro bono rade, ali ne mislim da je mislio na pro bono, nego mislim da će se naplatiti jednog dana. Dobro. Da, možda ima neki stručni izraz. Što znači, ukoliko dobije taj spor, račun opet podmirujemo mi. Tako je. Zar ne? Tako je. Ali s druge strane, želimo, zbog toga imamo kazneni proces. Mislim, ja bi nekad odmah da se dođe do materijalnoj ko je kriv ili nije za određene ponašanja koja su upisana u kaznenom zakonu. Iako me ljuti ako proces tome stane na kraj, ali s druge strane, svi mi, država, sa svim svojim aparatom, tu mora biti još jača kad su gospodarska kaznena djela u pitanju, se sruši na pojedinca. I pojedinac ima pravo da država po kriterijima koji su propisani zakonom o kaznenom postupku na temelju svih legitimnih radnji koje ima pravo obrana dođe do određenog rezultata, ili neko kriv ili nije kriv, i pogleda da li su ispunjeni svi formalni elementi kaznenog djela. Ako razmišljamo na drugi način da smo okrivljeni, to je normalno. E sad, zato država može pogriješiti. Može pogriješiti, ali zbog toga je možda dobro, i sad se vraćam na vaš početak, da ova komplicirana gospodarska kaznena djela, nije ni čudo da nekad nemamo optužnice na početku, upravo zbog bojazni koliki su to iznosi, a to su ogromne svote novaca koje bi bile izvrsne. Sad je pitanje što definiramo u početku. Ok. Godina, dvije ili pet. Slažem da, se. Slažem se. Znači, da, trebamo biti, potrebno je vrijeme. Reći. Slažem se da pet je možda malo dugo, definitivno. Ma zato ćemo se ovdje radi. Samo da ja budem otvorena. Kad bi se neke druge stvari rješavale brzo, a za ovo bi bilo potrebno neko vrijeme, onda ok. Ali mislim, ovdje se rješavaju sporovi, obiteljski sporovi i neke druge stvari. Da, to treba riješiti. Koje... Ono što trebamo riješiti, moramo riješiti, konačno je. Da, vi želite reći, u biti, opseg je velik i veliki su ulozi i financijski i drugi. Dobro. Vezano za, samo me zanima vaš stav, evo, na tom skupu na kojem ste bili, gospođa Hrvoj Šipek kaže da se DORH pretvara u ispostavu, odnosno servis Europskog javnog tužiteljstva. Je li to vaš dojam? Tu bi ja rekla da je važno da se, da organizacija štima. To moj dojam do kraja nije, ali sigurno postoji razlog zašto je to, jer sigurno glavna državna odvjetnica ima podatke zbog čega je tako istupila. Prema tome, vjerujem da su to stvari koje se moraju organizacijski riješiti na način da imamo dosta, da je važno ih riješiti. Sumnjam da bi se spomenulo da negdje tu problem nije. Mislim da taj problem mora biti riješiv unutar samih te dvije institucije, da se možemo posvetiti drugim stvarima. Što prije, to bolje. Da, također nešto zanimljivo se dogodilo, mislim prije dva dana ili tri, afera u Europskom parlamentu. Belgijske vlasti uhitile su i optužile za korupciju potpredsjednicu Europskog parlamenta. Roberta Metsola je rekla ništa se neće gurati pod tepih. Mislim da je to bila ta snažna poruka, ok, ako je korupcija postoji u našim redovima, mi smo tu da to vidimo, kažemo odmah. Apsolutno, i to je svakako dobro. Svakako je dobro onda da se istraže svi potencijalni slučajevi, jer sam sigurna da ih ima više. Mislim, sad tu moram podsjetiti i na Vijeće Europe, ne Europsku uniju, nego i na Vijeće Europe koje je bilo pod korupcijskim skandalom, vezano također za lobiranje određenih država da glasuju na određeni način. Prema tome, to svakako treba pozdraviti, ali to je u skladu sa Eurobarometrom i istraživanjima. Možda je teško našim građanima prihvatiti da nismo možda jedini ili najgori, da nije kod nas najsve užasnije. Evo ga, ima toga apsolutno svugdje.
Da, ali ono što je sigurno je da ovako kad razgovarate s građanima, znate koji vam budu komentari. Pa dobro, korupcija se događa. Prvo je pitanje što smatramo korupcijom. Korupcija može biti ovo o čemu smo sad razgovarale. Dakle, teški kriminal. I mogu biti male radnje, tako. Ali mogu biti male radnje i onda su vam to komentari, ne znam, netko je nekome namjestio posao, pa dobro, pa i ti bi da možeš. Znate kako vam ljudi kažu. Uh-huh. Da, je li to sad pitanje nekog doslovno kulturološkog momentuma koji živimo mi ovdje na našim prostorima, da nema taj, ali zašto vas to pitam? Zato što se to onda kasnije gradi, taj osobni integritet i u kompanijama i u trgovačkim društvima, među upravom, među ministrima koji nekad ne naprave nešto koruptivno, ali moralno rubno. I tako dalje. Samo ja, evo recimo, ne slažem se sa time da je to sad nekakva naša kultura. U redu. Budimo svjesni da recimo njemački kazneni zakon je tek 2011. uveo neke odredbe što se tiče korupcije, davanja, odnosno mita, državnim dužnosnicima izvan Njemačke. Moramo biti svjesni da je do 97. odbijanje poreza za nekome, govorim za strane kompanije, jel? A ako bi mi došli u manje razvijene države i dali mi to, mogli bi lijepo u svojim razvijenim državama doći kod našeg revizora do 97. i dati podatak, jel, morao sam nekom dati mito. Znači, želim reći da to je karakteristika, nažalost, bila biznisa. E sad, kad gledamo istraživanje, ok, mi svoju državu nemamo jako dugo. I naša kultura je uvijek, bolje državu zeznut, neću platiti porez, neću napraviti ovo. Znači, mislim da je to povezano s kvalitetom usluga i načinom oporezivanja. Apsolutno je to povezano sa kvalitetom usluga, jer želim dobiti uslugu za koju izdvajamo. Mislim, izdvajamo za zdravstvo. Zdravstvo nije besplatno. Iz naših plaća i na naše plaće mi želimo uslugu. Ništa znači, nije besplatno, tako. To stoji, to mora biti sve bolje. Ali drugdje se, može u skandinavskim državama, se država percipira na drugačiji način, recimo, ali došlo je sada do situacije da represija dolazi na kraju. Uh-huh. Da ne možemo očekivati da kazneno pravo riješi sve bez prevencije i gradnje. Da, ostanite sa mnom još samo trenutak za zaključak. Idemo samo čuti što kaže naš premijer u živu. Pa evo, ako bi moglo biti kao u Rusiji što se tiče Argentine, meni je okej. Okay. Cijela Hrvatska je uz našu reprezentaciju, uz izbornika Dalića, već ovo što su nam priuštili na ovom prvenstvu, u međuvremenu Ligi nacija, Europskom prvenstvu, prošlom svjetskom prvenstvu je fascinantan uspjeh jedne sjajne generacije vrlo ozbiljnih i nadarenih igrača koji su sada toliko iskusni i mentalitetno snažni da se vidi da postoji ne samo respekt kod drugih momčadi kad se igra protiv Hrvatske, nego vjerojatno i malo i strah, što je dobro. Što ćete najviše pamtiti, recimo, od ovih sada utakmica? Što je trenutak u kojoj vam je ostao najviše? Pa što se tiče ovih utakmica, ja mislim da je tu nekoliko elemenata. Prvo, da Luka Modrić igra sa 37 godina kao da je 10 godina mlađi. Drugo, da je Livaković bio briljantan obranit 4 penala plus ova jedna stativa, znači 5. To je fascinantan uspjeh i Joško Gvardiol koji ima 20 godina igra kod je njemu 37, tako da je to ovako najkraći miks, ali to ne umanjuje doprinos svih ostalih. Da pače. I evo još samo, je li status nagrada za Bosnu i Hercegovinu? Pa evo, ja sam uputio jedno zajedničko pismo sa Kirijakosom Mitsotakisom, grčkim premijerom, predsjedniku Europskog vijeća, da još jednom sa najviše razine podržimo dodjeljivanje statusa kandidata Bosni i Hercegovini. Hrvatska se za to zalaže kontinuirano, kao što smo se borili za status kandidata za Ukrajinu u lipnju. Prema ovom što sada vidim, dok je trajala ova konferencija, na temelju zaključaka Vijeća za opće poslove koje je upravo završilo, ja ne vidim što bi se to trebalo na Europskom vijeću dogoditi, a da ne bude to u četvrtak. Prema tome, mi ćemo biti snažno za
Nama je Bosna i Hercegovina prijateljska zemlja, susjedna zemlja, zemlja s kojom želimo imati najbolje moguće odnose, zemlja u kojoj želimo da Hrvati kao konstitutivan narod budu ravnopravni, a najbrže će biti u potpunosti ravnopravni ako cijela zemlja u reformskom putu ide prema Europskoj uniji. Ja sam to rekao više puta, to znaju svi moji politički sugovornici u Bosni i Hercegovini, bez obzira da li su iz hrvatskog, bošnjačkog ili srpskog naroda, da je Hrvatska tu partner koji želi zaista iskoristiti svoj utjecaj do maksimuma. Taj utjecaj, pogotovo sad nakon Schengena i eura, nije mali. I molim vas, samo jučer je glavni haški tužitelj kritizirao Hrvatsku pred Vijećem sigurnosti UN-a, rekao da su najbolje zemlje, postali najbolja zemlja kada je u pitanju regionalna suradnja po pitanju procesuiranja ratnih zločinca, da od hrvatskih vlasti dobiva poruke u smislu da je pitanje ratnih, pitanje nacionalne sigurnosti, pokretanje istrage. Dobro, on je imao tu dvije zamjerke. Jedna se odnosila na izjave predsjednika kad je riječ o genocidu u Srebrenici, a drugo je ta regionalna suradnja između državnih odvjetništava koja postoji, koja funkcionira, ali postoji i određene granice. A granica je optužba protiv hrvatskih pilota od strane beogradskog tužiteljstva koja za nas je neprihvatljiva i ne postoji, tako ćemo ju tretirati. I tu se neće ništa promijeniti bez obzira na njegovo izvješće, njegov stav. Evo, ja sam sada, ne znam da li ste imali, pročitao sam. Pročitao sam poruku neki dan, ali mene nije bilo praktički nikako. Sve ove dane bilo je toliko tih aktivnosti i putovanja. Referiram se na kolumnu. Poruka je poslana prije 2-3 dana. Sve pratimo. Moramo pratiti sve kako bi inače. Međutim, Branko Bačić je ozbiljan čovjek, potpredsjednik HDZ-a, predsjednik kluba, stalno u kontaktu sa mnom, stalno u kontaktu sa liderima oporbenih stranaka. Ja sam i danas elaborirao svu logiku i ja bih rekao potpuno prirodan slijed odluke da podržimo sudjelovanje hrvatske vojske u EUMAM-u, dakle EU Military, to jest vojna misija pomoći Ukrajini, iz razloga što je ono što smo do sada dali je negdje tu gore na plafonu, ova participacija otprilike tu negdje dolje nisko. Dakle, to je mali doprinos odnosno na što smo već do sad dali i ja ne vidim nikakvu prepreku. Dakle, cijela ova priča oko ustavne osnove, zakonske osnove, prethodne suglasnosti, sadržaja, doprinosa, sve su to teme nekakvih kvazi izgovora koji ne stoje. Ono što stoji, stoji da je Hrvatska zemlja koja je jako dobra sa Ukrajinom, koja je dala puno solidarnosti sa ukrajinskim narodom u ovom teškoj situaciji za njih i da je ovo samo nastavak i kontinuitet naše politike. Ja pozivam sve oporbene zastupnike da ne čine to zato što bi se to suglasili s nečim što je HDZ-ova vlada ili parlamentarna većina predložila, nego što je to jedan dobar, konstruktivan, principijalan stav na tragu europske politike, na tragu odgovorne članice Unije, odgovorne članice NATO-a i zemlje koja je i sama bila žrtva agresije. Pa da nije ništa drugo. Da ostanemo samo na tome. Mi bi trebali biti zadnji koji oklijevamo oko potpore. Evo možda samo kratko, na kraju smo godine, već ćemo lagano krenuti s tim temama. Kako ocjenjujete rad vaše vlade u ovoj godini i što je po vama najpečatljivije? Kako ja ocjenjujem rad svoje vlade? Pa šta ja znam, ne znam li mi to u interesu odgovoriti. Pa gledajte, ja sam kazao više puta da je ovo godina isporuke, pažljivo tempirana, planirana sa ogromnim velikim projektima na kojima smo radili godinama. Tu prije svega mislim na članstvo Hrvatske u europodručju, članstvo Hrvatske u šengenskom prostoru, dovršetak Pelješkog mosta, koridor 5C, mega potpora hrvatskim građanima i gospodarstvu u krizi bez presedana od 26 milijardi kuna, sjajni dogovori sa sindikatima, ravnomjerni regionalni razvoj, nikad više europskih novaca na raspolaganju, nikad više ulaganja, niz strukturnih reformi, pa i ova o zdravstvu, pa reguliranje rada nedjeljom, pa plaćanje rada nedjeljom, velika strategija digitalnog društva Hrvatske, daljni napori za ublažavanjem klimatskih promjena, sve je to dio naše politike, rješavanje na jako konstruktivan, ja bih rekao prilično inteligentan način problema za Hrvate u Bosni i Hercegovini kroz aktivnost visokog predstavnika Schmidta.
to je ovo što mi djeluje dobro. Ono što mi ne djeluje dobro je da se moramo nastaviti i dalje boriti sa fenomenom korupcije koji je, nije samo naš, postoji svugdje. Evo vidite neki dan ovaj primjer u Europskom parlamentu. Dakle, to je jedan horizontalan fenomen koji pogađa sve i moramo učiniti sve da se dinamizira proces obnove na Banovini i Zagreba i opće revitalizacije Banovine. Mi ćemo tu do kraja mandata, evo tu je ministar Vutković, dovršiti cestu, autocestu A11, dakle Lekenik, Petrinja, Sisak i na taj način praktički nasloniti cijelu Sisačko-moslavačku županiju na grad Zagreb. Ispravili smo onu nepravdu sa regionalnom kartom potpora, ispravili smo nepravdu sa lošim statističkim regijama, ulažemo jako puno u ove krajeve Hrvatske kojima treba pomoć, je li to Slavonija, je li to Sjever, je li to Dalmatinska Zagora, Lika, Gorski Kotar, Banovina. Nastavit ćemo ono što činimo do sada i na temelju tih politika smo dobili povjerenje birača, nastojat ćemo ga opravdati. Više pozitivnih nego negativnih stvari, je li to vrlo dobar onda ili odlično? A ne mogu, ne, još sad i ocjenu da dajem, već i ovo je bilo puno. Evo, Oleg bi mogao to reći. Lijepi pozdrav, hvala vam. Ja mogu samo kretice svima. Evo samo još kratko, sa mnom je dalje gospođa Roksandić. Samo da prokomentiramo kad smo kod gospodarskog kriminala, koliko god se veselili i slavili, i nogomet je dio toga u nekim aspektima bio. Apsolutno, pogotovo ovo prvenstvo, mislim da se o tome dosta pisalo, ali možda bolje da danas o tome ne razgovaramo. Znači drugi put. Drugi puta prvenstva. Definitivno danas gledamo i navijamo. Dobro, znači zovem vas sljedeći put za razgovor o tome u nogometu. Danas navijamo, slažem se. Hvala vam na vašem vremenu i gostovanju. Hvala vama, hvala.